U ovo novo doba nadam se da ste dobro i da ste sigurni. Obzirom na mjere, ne preostaje nam ništa drugo nego raditi individualno. Moje ime je Saša Kanazir, nogometni sam trener s UEFA licencom s 10-godišnjim iskustvom rada s djecom, momčadski i individualno. Pozdrav svima, sa mnom su danas Luka i Lovro koji će nam pomoći demonstrirati vježbu koju ja osobno volim koristiti za rad na pasiranju. Dakle, vježba, vrijeme trajanja vježbe, naravno varirat ćemo ovisno o uzrastu i o mogućnostima igrača. Ono što je bitno, ukoliko govorimo o bilo kojem tehničkom elementu, o nekim fazama razvoja bilo kojeg tehničkog elementa, dakle prvo ćemo početi razvijati taj tehnički element bez kretanja. U trenutku kad tehnički element izvodimo pravilno od početka do kraja, onda ubacujemo tu komponentu kretanja, odnosno nazovi kondicijsku komponentu, jer će igrači prilikom umora početi sve više i više griješiti. Ono što je važno za napomenuti jest da to nije zadnji stupanj i ne može nikako biti zadnji stupanj. Znači ovo sve što vidimo ovdje danas je nekakva predradnja, onaj zadnji dio svakako je uvijek mora biti sa protivnikom i u određenoj situaciji, dakle situacijski dio. Oni će sad pokazati na koji način ćemo raditi pasiranje sa kretanjem i u konačnici kasnije ćemo raditi progresiju na donošenje odluka putem korištenja play sporta. Ok, vi pripremite sad, idemo u desnu stranu. Dakle, zadatak je pasiranje kad idem u desnu stranu, vraćam povratnu desnom nogom, kad idem u lijevu stranu, vraćam povratnu lijevom nogom. Može? Može, kreni. Igrač koji radi blizu bit, Petrač je još bliže u skipu bit i ti si taj koji njega ubrzava ili usporava. Tvoj pas mora biti točan i što brže. Ako je moguće, naravno, ako su igrači dovoljno kvalitetni, koristimo obje noge i igrač koji daje pas i onda u principu igrač koji radi punim kapacitetom i jako brzo. Dobro, stop, ok, ajmo zamijeniti. Ti dolaziš na vježbu broj 2, dakle, ovo je bila vježba broj 1, sad ćemo na ovo nadograditi i ubaciti još prijenose koje smo obrađivali u prethodnim jedinicama. Dakle, zadatak je sljedeći. Nakon što ideš u desnu stranu, vraćaš povratnu desnom nogom, između srednje i prvog čunja, nakon što vratiš povratnu, se otvaraš unazad i radiš prijenos prekoračno. Dakle, lijevom nogom u desnu stranu. Može? I u drugu stranu kad ćeš ići, naravno koristiš drugu nogu. Ok, može, kreni. Sad se otvaram, super, prekoračno, pas, idemo dalje, bravo, povratna, otvaraj, super, prijenos, povratna, otvaraj, super i dobro, odlično, stop, zaustavi, zamijenite. Ono što je jako važno i greška koja će se dosta često događati, igrači, pogotovo sa mlađim uzrastima, imaju dosta velikih problema kad trebaju ići naprijed nazad. Zahtjev, kao i do sada, uvijek sitan korak, dignem se na prste i što brže se odvajam naprijed ili nazad. Dodatno, ono što je jako važno i na čemu uvijek treba insistirati je pogled preko ramena. Za sad krenite bez, preći ćemo samo na progresiju broj 2, dakle radit ćemo prijenos vanjskim dijelom stopala. Sve je isto, nakon povratne otvaraš unazad, prijenos vanjskim dijelom stopala. Sad radim prijenos bližom nogom. Može? Sve je zadatak, ako možemo, prijenos i pas. Sve u redu, dalje nastavi, ja ću popraviti, nastavi. I dobro, stop, ostani, ok, Loli ostani, onda ću ti pokazati samo i dalje do kraja, dakle odi tamo. Sad ćemo ubaciti ponovno blaze pod za donošenje odluka. Dakle, zadatak je sljedeći. Nakon što stavim povratnu, otvaram se unatrag, pogled je preko ramena i donosim odluku na temelju boje koju vidim. Ako vidim zelenu, radimo prvi prijenos koji smo radili, dakle prijenos unutarnjom prekoračno. Ako vidim crvenu, radim drugi prijenos koji smo radili, a to je prijenos vanjskim dijelom stopa. Da li je sve jasno? Ima li pitanja? Samo sekundu, na moj znak ćemo krenuti i krenuti. Bravo, brže se otvaraj. Brže, pogled.
Bravo, pazi da je pogled odmah čim se kreneš otvarat. Brže, tako. Bravo, Petračija timu probaj još dati malo brži pas da ima manje vremena za odluku. Sve ok, dalje. Bravo, dalje. Petračija dođi bliže i budi u skipu. I dobro. Hvala dečki. Naravno, ukoliko nemate blaze pod, trener može stajati, dakle možemo imati ovakve parove poredane duž terena. Trener može stajati iza sa kapicama i dizat boje koje želi. I igrači naravno moraju temeljem toga donijeti odluku koji prijenos rade. Dečki, hvala. Ako vam se svidio video, nemojte ga zaboraviti lajkati. Svakako ostavite svoj komentar što mislite o videu ili prijedlog tema koje biste željeli vidjeti u budućim prenosima. Također, nemojte se zaboraviti pretplatiti na kanal kako biste dobili obavijest kada je novi video na mreži.